svakakva su dešavanja oko nas. Ljubav, nevjere. Evo vidjeli ste i napad na Hype televiziju. Zato ćemo danas da obiđemo čovjeka koji vidi sve. Kako je to biti iscjetelj i čovjek koji gleda osjeti budućnost? Da, prije svega od Boga. Sve u Božjim rukama. Vidio si napad na Hype televiziju. Ti si meni preko telefona rekao imam svašta za to. Hype televizija je televizija koja je napredovala u zadnje 2 godine baš enormno. On je direktor Saša, ja. Naravno je spelja tako. Uzeo je maha, dobrog maha. Čovjek koji zna da radi svoj posao medijski i to pojedincima smeta i bio na jake, velike udare. Ogromna ljubomora vlada kad je ogromna ljubomora je Kisunbek. Svakakva su dešavanja oko nas. Ljubav, nevjere. Evo vidjeli ste i napad na Hype televiziju. Zato ćemo danas da obiđemo čovjeka koji vidi sve. I sami ste se uvjerili u jednom prijašnjem intervju da sve što je rekao je tako bilo. Uostalom, čovjek je znao i čovjek sve pogađa. Telefonski, kad sam ga nazvao, odmah mi je rekao osjećam jaku potrebu da se vidim. Što znači da nam ima svašta ispričati. Pripremite se na još jednu ozbiljnu priču. Ali se ja pitam sada, ovi, evo, reality igrači koji više nemaju ni obraza, nemaju ništa. Da li oni stvarno zamišljaju da kad dođe taj kraj realitija, šta će dalje, ili oni ponovo idu u novi? Pošto gdje je njihov život, gdje je njihova opuštenost na ovo sve? Ti si čovjek koji je vidio neki milion stvari i nekako proljeće se budi, rekao ajde da vidim šta se sve može dešavati tog proljeća u ovome brdovitom Balkanu. Pa, hvala Bogu, došlo nam je proljeće. Nadam se da će doći proljeće u životima ljudi, prije svega nas, a i ostalo. U ovom smislu da nam kreni sve i svi kod ljubav, financija, kod zdravlja, tako dalje. Kako je to biti iscjetelj i čovjek koji gleda osjeti budućnost, vidi budućnost? Kakav je to? Jel to je neki dar od... Pa, vjeruj mi, prav si, naravno, dar prije svega od Boga. Sve u Božjim rukama. Pojedini ljudi dobiju malo jači dar, kao ja, i taj dar iskoriste na pravi način. Šta znači na pravi način? Mislim, da ljudima pomogu. Koliko mogu, koliko se može pomoći. Opet je pomoć s ljudske strane jako potrebna, ali opet se okrećemo ka Bogu. Bog je glavni sud za sve. Da. Reci mi, evo vidio si napad na Hype televiziju. Ti si meni preko telefona rekao imam svašta za to reći. Šta je to? Šta tu osjećam? Jest. Hype televizija, znači prije svega da se zahvalim Hype televiziji na ukazanom povjerenju već nekoliko navrata i nadam se i dalje da će mi ukazati povjerenje. Pozdrav za direktora Hype televizije, pozdrav za tebe. Pa vidi, Hype televizija je televizija koja je napredovala u zadnje 2 godine baš enormno napredovala. I na tim prostorima gdje bitiše, gdje je središte firme. Kao glavno neko, da. To pojedincima ne odgovara na tom dijelu terena. I čovjek, direktor Saša, ja, naravno ne smijata. Dobro. Uzeo je maha, dobrog maha. Čovjek koji zna da radi svoj posao medijski, zna da šta treba da uradi na podjelu medija i to pojedincima smeta i dio je na jako velikom udaru koje Srbiji. Hvala Bogu, izvuklo se s tim kako je sve to moglo biti.
Da, ali eto vidiš da znači da je to čista ljubomora, to je znači sve i on je u tom i sam direktor naš je osjetio da je i rekao je od koga očekuje. Ogromna ljubomora vlada, ogromna ljubomora je prisutna ka njemu, i hype televiziji, jer vidjeli su da mogu biti dobro ugroženi medijski. Ne da bi on nešto njima uradio medijski. Nego njihova čisto dušmalu. Upravo to, čovjek ide ka tronu i on njima smeta. Nigdje veze, ali eto, to je tako. Znaš, ovi koji su, da kažem, na vrhu gore u Srbiji, sad on misle ova ide ka vrhu, mi smo gotovi. Ma ja, mislim, tako je nekako on i osjetio da i otkriće se ko je, šta je. Reci mi, da li ova situacija nekako, inače u svijetu, kako utiče i na tvoje karte, na zvijezde, na sve, je li se malo sve poljuljalo? Ja šta je? Čim je negativno u svijetu, čim vladaju ti negativne sile, negativna dešavanja, odrazi se to i u smislu mene, kao mene i mog grada i ta negativa se prenosi i na moju energiju, na energiju prema kartama i mimo karti i naravno da to ima utjecaja ili negativno. Ne ide nam dobro u svijetu, s tim generalno. Takvom smo periodu da nam Bogam ne ide dobro. Evo, malo ćemo se dotaći nekih tema, drugi, na primjer, u realitiju si uvijek podržavao Aneli, a sad imaš neku novitet neki da kažeš za nju. Pa vidi, Aneli je meni bila i u prošlom realitiju zanimljiva kao učesnica. Što znači zanimljiva. Jer radila je taj neki svoj, da kažem, to su u farmi, tu u zadruzi različito od ostalo. Ja sam rekao da će živjeti uspjeh. Prošlom realitiju bila je druga janca. Da. Sad ovaj novi reality opet predviđam da bi mogla biti, da kaže, pobjednica, znači prvi sigurni. Da. I ovo sad što radi neću da kažem da je ljubav. Možda i jest. Još je rano pričao na još fori za reality, do kraja. Ali mislim da ide dobrom stazom istina. A misliš li, molim te, da bi mogla zatrudniti, pa što mi rekao, neku smo i bebu s tom? Moguće. Da. Vjerujem. Znači, moglo bi Luka tata postati. Moglo bi Luka tata postati. Znaš, obično te tvoje, sve svoje, evo, Anđela, šta za nju? Ponovo je tu, evo, s Gastosova se pojavila djevojka Svana, šta na to se reći? Pa vidi, Anđela je malo drugi tijek od ove Aneli, znaš, Anđela ide malo mudrije. Aneli je starija godina, ali ova je mudrija. Znaš, Anđela je malo, kako ti rekao, još da kažem, namazanija od ovih, nego mudrija. Znaš, i ona zna šta hoće. Ova je direktnija. Znaš, neko ne voli direktnost, neko i voli, jebi ga. Šta ćeš tu tako? Da. Šta misliš, evo Gastos, čovjek koji je eto kao neki srcelomac, otac bolestan, sestra u zatvoru, pojavila se ta Nađa djevojka, on je s Anđelom, tamo se svađa, bije, šta o njemu reći? Pa vidi, prolazi jedan period težak, stvarno što jest, dolazi čovjek jako težak period, ali mislim da se naći sam to. Ja ću nekako izvuče pouke svake njegove situacije s koje prolazi. Ja mislim da će on ispati. Šta misliš, bilo on mogao biti taj pobjednik? Ha, mogu, znaš, on je iz neke tišine bi mogu da bude vatra. A na primjer, koji su to znakovi koji, ako čovjek, na primjer, evo strijelac ko ja, šta je to što ima veze sa tim vašim, pa vi možete vidjeti njegove buduće? Pa vidi, horoskopski znak, naravno da je broj 1, jer godina rođenja puno znači u datum, naravno. Taj horoskopski znak, kad čuješ za horoskopski znak, gotovo ovi jači horoskopski znak, onda ideš na kolja numerologije, ideš na kolja dakle, drugi stvari, ovi koje su naš posao, da sve povežeš, a jači znak
evo, i ti si jad znak, strijelac, ovnovi, lavovi, to su ljudi, ono, mada ne kažem sada da su jači znakovi jaki u svem, Da. ima i tu slabosti kod njih, ali opet su prednosti za razliku od ostalih znaka. Ti si evo jedan od rijetkih koji uvijek govorio da je mala Danka možda živa. Evo neki dan s ovo u Brčkom otkri 30 djece. Je li moguće da ima li tu osjećaš kak je još ne? Pa vidi, moguće, naravno da osjećam. Ja i kad sam govorio za malu Danku, osjećao sam da bi mogli biti djetka živjeli. Da. Ali eto, sad nemamo nikakvih još informacija, da kažem, krajnjih informacija. Ko zna šta se desilo. Sad da li sam pogodio ja ili nisam, vidjet ćem. Vidi, ovako tebe kad ljudi nazovu i traže neku pomoć od tebe, šta je bitno, šta tražiš im prvo? Prvo datum rođenja. Dobro. I godina, naravno. I onda potom je se... Potom je se sve ravna, da kažem ravna, on vidi se dalje u srž njegovog života i njegovog... I jel to zavisi od mjeseca u kojem smo trenutno? Kada mu sve njegove uzmeš? Jest, upravo, bravo, dobro smo to pitao, naravno da zavisi od mjeseca i od godine koju prolazim. Evo primjera rad 25. godina, pa sad, svaka godina nosi sa sobom nešto. Da. Po pitanju zvijezda, aspekata i tako dalje. Onda to vežeš i kažeš da li je u dobrom periodu ili u lošem periodu. Da. I koliko će trajati taj loš period, koliko će taj dobri period još trajati. Znači ima i to. Koliko se... Po fazama. Po fazama, upravo tako. Znači možeš i ovako, onak Bog ti daje i pomalo i ovoga. Naravno, kanališeš sve. Svoju sreću i svoj bol. Jest, upravo tako. Bravo. Svoju sreću i svoj bol, jest, znači tako. Imaš li nam još evo nešto reći u ovu godinu šta bi mogli očekivati? A vidi, ova godina, prva dekada, to je 3-4 mjeseca, to onda druga dekada, tek u trećoj dekadi, tamo negdje iza 8. mjeseca čekujem da bi nam moglo biti bolje. Jel? Da bi nam moglo biti bolje. Znači, tamo kraj 7. 8. mjeseca pa do kraja 25. Znači, nije nisu tam nešto karta nakon? Nisu nam nakon na sigurno. 100% da nam nisu. Ušto smo u gadnju god, s tim na fačeru. Prošla je bila teška, ali ova početak je isto težak. Sredina malo bolje i onda ta treća dekada će biti puno bolje. Vidjeli smo, mi krećemo sa zvijezdama, znači našim hajpovim. Šta misliš kako će nam to proći? To će biti pun pogodak. To će biti pun pogodak, neće biti šablon Pinka. Viće, možda će biti isti fazon, Ne, mislim da će biti drugčije. Dobro su onda načestio da nije, znači to nema od toga. Nema, tu će biti jako velika gledanost i tu će trasirati još veći uspjeh. Znači onda još više ćemo dušmana imati. Još više dušmana, bravo. Ništa, hvala ti puno na ovome, na izdvojenom vremenu. Hvala vama. I Adnana uvijek možete naći. Znači, tvoj standardni broj. Jest, 00387 63 989 489. Znači, on uvijek je gledao iscjetitelj jedini u Bosni i Hercegovini. Dosta kažu ljudi spasio, a jesu li ti ljudi spasili tebe? Pa super rečenca, da li su ti ljudi spasili mene? Vjeruj mi, ti ljudi koji su dobro tomu s moje strane, rijetki su ostali još uvijek u kontaktu, samo odu povratne informacije. Nema, znači čim uspiju, nestane. A čovjek je tu, znači, kad je problem sa... Upravo to, ja sam tu, da kažem, kao dežurna služba. Da, pa dobro, to je neki protov. Život. Jest, upravo to. Eto, vidjeli ste šta kaže naš Morina čuveni. Dušmaluka puno ima. Puno ima ljudi koji žele drugim ljudima zlo. Puno se u nama pojavilo ti neki zli tvari, zli situacija, zli
misli. Zašto? Zato što je ova sva situacija u svijetu doprinijela da su ljudi, vidiš, puno neprijateljstava iskazuju. Ali, hvala Bogu, mi rastemo i hvala Bogu, iskreni ljudi uvijek pobjede. Iskren nije uvijek pobjede. Budite dobri u ovom svijetom mjesecu Ramazana, nemojte činiti zlo i nemojte, znaš onu staru poslovicu, ko drugom jamu kopa, sam u nju pada. Zato budite dobri ljudi i dobre stvari će se uvijek dobrim raditi.